Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Od čokolade je bolja samo čokolada s jagodama. Zato ću vam danas pokazati kako i sami možete napraviti čokoladne jagoda kocke. Iako se sastoji od 3 sloja, kolač je jednostavan za izradu. To sve možete vidjeti u ovom video receptu. Za kocke nam je potrebno brašno, kakao, smeđi šećer, mješavina vanilin bourbon šećera i običnog vanilin šećera, mješavina praška za pecivo i sode bikarbone, ulje, jaja, kiselo vrhnje, voda, rum, čokolada, jagode i vrhnje za šlag. U posudu ćemo staviti brašno. U brašno ćemo dodati kakao. Zatim ćemo dodati šećer, mješavinu praška za pecivo i sode bikarbone. I za kraj ćemo dodati mješavinu vanilin šećera. Suhu smjesu ćemo dobro promiješati. Ovako. I sad ćemo spojiti sastojke u drugoj posudi. U posudu ćemo staviti jaja. Dodat ćemo ulje. I na kraju kiselo vrhnje. Sa miješalicom ćemo to izmiješati u jednoličnu smjesu. Sada ćemo sjediniti ove dvije smjese. Dobro pokupite sve. Miješajte lagano. Dodajte pola količine vode. Miješajte da dobijete glatko tijesto. Pred kraj miješanja dodajte i drugu polovicu vode. Izmiješajte sve skupa da bude glatka smjesa i tada ćemo je staviti peći. Evo, smjesa je sada svugdje jednakomjerno glatka. Sada ćemo ovo tijesto prebaciti u posudu u kojoj ćemo peći, a prije toga ćemo posudu u kojoj ćemo peći namastiti i pobrašniti. Uzela sam komadić maslaca i sad ću s njime namazati posudu. Pazite da dobro namastite sa svih strana, da vam se ne bi zalijepio biskvit. Obavezno prođite do vrha. Evo ga. Znači, namazali smo sa maslacem i sad ćemo po tome posuti brašno. Stavit ću malo brašna u posudu. Tako. I sad ćemo ga rasporediti svukuda unutar posude. Radite to nad sudoperom da višak brašna vam ne padne po podu. Lupajte po posudi jer ćete na takav način imati ravnomjerniji sloj brašna zaljepljenog za maslac. Posuda je pobrašnjena, u nju ćemo staviti biskvit i ide u pečenje. Prebacit ćemo tijesto. Pazite da izvučete sve iz posude u kojoj ste miješali. Dobro zagladite. To bi bilo to. I sad idemo staviti to u rernu. Biskvit ćemo staviti peći u prethodno zagrijanu rernu na 190 stupnjeva 25 minuta. Ako u tih 25 minuta ne bude potpuno pečen, a to ćemo provjeriti sa čačkalicom, onda ćemo ga staviti peći još par minuta. Provjerit ćemo da li je kolač gotov.
Ako vam je čačkalica ovako suha kao i meni, biskvit je gotov. Stavite ga hladiti. Pomiješat ćemo 2 žlice ruma sa mlakom vodom i s time natopiti biskvit. I to radimo nakon što je se biskvit lagano prohladio. Lagano samo sa žlicom svugdje prođite. Biskvit fino upija tekućinu i fino miriši. Potrošite svu tekućinu koju imate. A hoćemo lagano izliti pomalo isto po rubovima. Ovako preliven kolač ide dalje na hlađenje u frižider. Oprane jagode narezat ćemo na polovice i slagati na biskvit. Ove moje su jagode dosta velike. Nadam se da ćete vi uspjeti naći takve. Evo, polako završavamo slaganje jagoda. Ostatak jagoda koji nam ostane ćemo koristiti za ukrašavanje kolača. Ovaj dio je gotov. U posudu ćemo uliti slatko vrhnje i dodat ćemo čokoladu koju ćemo narezati na manje kockice i onda ćemo to zagrijavati. Znači moramo otopiti čokoladu u vrhnju. Tako, sad ćemo uključiti štednjak i lagano početi miješati. Evo, čokolada se lagano topi. Vidite i kako se boja vrhnja mijenja, postaje sve tamnije. Moramo pustiti da nam smjesa zakipi i onda je gotova. Nakon toga ćemo je pustiti da se lagano počne hladiti i mlaku prebaciti na jagode. Naša smjesa je zakipila. Isključit ću vatru i prebacit ću smjesu sa strane da se hladi. Evo, sa ovim jagodama ćemo ukrasiti kolač. Narezat ću ih na manje komade. Tako. Sad čekamo da nam se ohladi krema i nakon toga ćemo sa ovim ukrasiti. Naša krema se prohladila. Sad ćemo je žlicom polako nanositi preko jagoda. Još se malo i puši. Lagano oko svake jagode. Prvo njih dobro prekriti sa čokoladom, odnosno sa kremom. Tako. Sve rubove morate proći sa kremom. Evo, ovo još uvijek izgleda tekuće, međutim kad se stavi u frižider i nakon stajanja par sati, ova naša krema će biti potpuno gusta. Uzimamo kolač i stavljamo ga na hlađenje u frižider. Nadam se da su vam se dopale moje čokoladne jagoda kocke. Ako i sami napravite ovaj kolač, javite nam kako vam se svidio. Recepturu možete pratiti na Facebooku i na našem YouTube kanalu. Lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi vam i dalje stizali naši novi fini recepti. Bye!